Mohini Ekadaši iz Kurma Purane. Šri Judištira Maharađa reče: O Janardana, kako se zove Ekadaši koji pada za vrijeme svijetle 14-dnevnice Sukla Pakša, mjeseca Vajsaka, travanj svibanj? Kako se pravilno svetkuje? Ponizno te molim da mi kažeš sve pojedinosti. Svevišnja božanska osoba, gospodin Šri Krišna, odgovori: O blaženi sine Dharme, prepričat ću ti pripovijest koju je jednom Vajšišta Muni ispričao gospodinu Ramachandri. Molim te, pozorno slušaj. Gospodin Ramachandra upita Vajšišta Munija: O veliki mudrace, želio bih čuti o najboljem od svih postova, o postu koji uništava sve grijehe i tugu. Dugo sam patio zbog odvojenosti od moje drage Site i sad želim od tebe čuti kako mogu okončati svoje patnje. Mudrac Vajšišta Muni odgovori: O gospodine Rama, o ti čija inteligencija toliko oduševljava samim spomenom tvog imena, osoba može prijeći ocean materijalnog svijeta. Pitaš me za dobrobit svih ljudi da bi udovoljio svačije zahtjeve. Sada ću ti opisati dan posta koji pročišćava cijeli svijet. O Rama, taj dan poznat je kao Vajsaka, Sukla Ekadaši koji pada na Dvadaši. Uklanja sve grijehe, a poznat je kao Mohini Ekadaši. Uistinu, o dragi Ramo, milost ovog Ekadašija izbavlja sretne duše koje ga svetkuju iz mreže iluzije. Stoga, ako se želiš osloboditi patnje, svetkuj pravilno ovaj sve povoljni Ekadaši, zato što uklanja sve prepreke s nečeg puta i oslobađa svih velikih patnji. Pažljivo slušaj dok ti opisujem njegove slave, zato jer se samim slušanjem o povoljnostima ovog Ekadašija poništavaju svi grijesi. Na obali rijeke Sarasvati nekoć se nalazio predivan grad Badravati, kojim je vladao kralj Djutiman. O Ramo, taj nepokolebljiv, istinoljubiv i nadasve inteligentni kralj rodio se u dinastiji mjeseca Čandravamsa. U njegovom kraljestvu živio je trgovac Danapala, koji je bio opsjednut željom da stekne veliko bogatstvo trgujući prehrambenim žitaricama. Također je bio vrlo pobožan. Danapala je pomogao da se iskopaju jezera, sagradio je žrtvene arene i predivno uređene vrtove za dobrobit svih građana Badravatija. Bio je ponizni bakta gospodina Višnua i imao je 5 sinova: Sumana, Djutimana, Medavija, Sukritija i Drišta Budija. Nažalost, njegov sin Drišta Budi uvijek je činio griješna djela, kao što je spavanje s prostitutkama i druženje s isto tako palim osobama. Uživao je u nezakonitom seksu, kockao je i činio mnoge druge aktivnosti kojima je zadovoljavao svoja osjetila. Nije poštovao polubogove, bramane, pretke, starije članove u zajednici kao ni obiteljske goste. Bezdušni Drišta Buda bezobzirno je rasipao očevo bogatstvo, uvijek jedući zabranjenu hranu i prekomjereno uživajući u alkoholu. Jednog dana Danapala je izbacio Drišta Budija iz kuće, vidjevši ga kako ulicom šeće ruku pod ruku s prostitutkom. Od tad su i ostali Drišta Budini rođaci postali jako kritični prema njemu i udaljili su se od njega. Nakon što je rasprodao sve svoje nasljedstvo i osiromašio, prostitutke su ga također napustile i počele ga vrijeđati zbog neimaštine. Drišta Budi je postao uznemiren i izgladnio. Mislio je: što mi je činiti, gdje da odem, kako da se prehranim. Tada poče krasti. Kraljevi stražari su ga uhvatili, ali kad su saznali tko je on i da je njegov otac poznati Danapala, pustili su ga. Puno puta je bio uhićen i puštan, ali na kraju, iznervirani njegovom drskošću i potpunim nepoštovanjem drugih i njihovih posjeda, uhitili su ga, svezali i pretukli. Nakon što su ga izbičevali, kraljev ga je zapovjednik upozorio: O zlosretniče, u ovom kraljestvu više nema mjesta za tebe. Međutim, Drišta Buda je zahvaljujući svom ocu bio oslobođen daljnjih muka i odmah odnesen u gustu šumu. Lutao je amo tamo i patio od velike gladi i žeđi. S vremenom je, kako bi se prehranio, počeo ubijati šumske životinje, lavove, jelene, divlje svinje,
čak i vukove. U ruci je uvijek imao napet luk, a na ramenu je uvijek imao tobolac pun strijela. Također je ubijao mnogobrojne ptice, kao što su paunovi, golubovi i golubice. Bez oklijevanja je ubijao mnoge vrste ptica i životinja i tako i dalje nastavljao sa svojim griješnim načinom života. Svakim danom se je više i više nagomilavao griješna djela. Zbog svojih prijašnjih grijeha sada se utapao u oceanu grijeha koji je bio toliko nemilosrdan da mu je postalo jasno da ne može isplivati iz njega. Drišta Budi je stalno bio nesretan i uznemiren, ali jednog dana, za vrijeme mjeseca Vajsaka, zahvaljujući ranije stječenim milostima, slučajno je došao do ašrama Kaundinja Munija. Veliki mudrac je baš završavao sa kupanjem u Gangi, tako da se voda još uvijek cjedila sa njega. Drišta Budi je imao sreće te je uhvatio neke od kapljica vode koje su padale s mokre odjeće velikog mudraca. Odmah se Drišta Budi oslobodio svoje neupućenosti, a posljedice njegovih griješnih djela su se smanjile. Ponudivši Kaundinja Muniju svoje ponizno poštovanje, Drišta Budi mu se obrati sklopljenih dlanova. O veliki Brahmano, opiši mi, molim te, kakvo okajanje mogu izvršiti bez prevelikog truda. U životu sam počinio mnoge grijehe zbog kojih sam sad jako nesretan. Veliki Riši odgovori: O sine, pažljivo me slušaj, jer samim time što me slušaš, tvoj će se život promijeniti, te ćeš se osloboditi svih preostalih grijeha. Za vrijeme svijetle 14. dnevnice ovog mjeseca Vajsaka, travanj-svibanj, pojavljuje se sveti Mohini Ekadaši, koji ima moć poništiti sve grijehe koji su golemi i teški kao planina Sumeru. Ako budeš slijedio moje savjete i s vjerom svjetkovao post ovog Ekadašija, koji je veoma drag gospodinu Hariju, oslobodit ćeš se svih griješnih posljedica iz mnogih života. Čuvši ove riječi, Drišta Buda je s velikom radošću obećao da će postiti na Mohini Ekadaši prema naredbama i uputama koje je dobio od mudraca. O najbolji među kraljevima, o Ramachandro Bhagavane, potpuno posteći na Mohini Ekadaši, nekoć griješni Drišta Buda, rasipni sin trgovca Danapale, postoje bezgrišan. Poprimio je predivan transcendentalni oblik, napokon oslobođen svih prepreka. Nositelj gospodina Višnua, Garuda, odnio ga je u gospodinovo vrhovno prebivalište. O Ramachandro, post na Mohini Ekadaši uklanja mračnu iluziju koja nas veže za materijalni svijet. Zato ne postoji bolji dan za post u sva tri svijeta od ovog. Gospodin Šri Krišna zaključi: I zato, o Judištira, ne postoji mjesto hodočašća, ni žrtvovanje, ni milostinja koja donosi čak 1/6 dobrobiti koju stječe moj bakta ako s vjerom svetkuje Mohini Ekadaši. A onaj tko sluša i proučava slave Mohini Ekadašija stječe dobrobit kao da je dao 1000 krava u milostinju.